Jednoga dana, dječaci su vidjeli nekoga starca kako ide ulicom s velikom košarom na ramenu, prepunom blistavih zvijezda. Laganim zamahom ruke, on bi s vremena na vrijeme zagrabio iz košare i zavitlao kao da sije. Tada bi puno prekrasnih zvijezdica zalepršalo oko njega kao jato iskri. Što to radite? Upitali su dječaci goreći od znatiželje. Sijem sreću, odgovori čovjek i mirno nastavi svoj posao, dok su mu se među prstima svijetlili prekrasni dragulji iz koje su dječake gledale tople dugine boje poput sunčanih očiju. Osvojeni tom ljepotom, mališani s mjesta požure da uhvate sreću, ali uzalud. I oni najhitriji, najokretniji, ostajali su praznih ruku. Uzalud je to što radite, osvrnuo se tajanstveno starec. Tako nikada nećete uloviti sreću. Zašto? Upitali su začuđeno dječaci. Nasmijavši se, starac je tiho rekao. Tek kada se naučite sijati radost i ljepotu oko sebe, bit ćete pozvani na žetvu sreće. Onaj tko grabi sebi, nikada neće uhvatiti sreću. Sreća se uzima raširenih ruku.